Ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak je u osnovnoj školi Stjepana Radića u Brestovec-Orehovički otvorila prvu učionicu za igrifikaciju u Hrvatskoj. Učionica za igrifikaciju je specifičan i posebno opremljen prostor u kojem učenici u sigurnom, poticajnom i ugodnom okruženju usvajaju nova znanja, vještine i stavove kroz pomno smišljene aktivnosti. Uporabom različitih stimulirajućih informacijskih i komunikacijskih tehnologija te drugih senzornih pomagala kako bi aktivacijom osjetila stekli trajnija iskustva i znanja. Ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak ovom je prilikom istaknula kako osnovna škola u Brestovcu-Orehovičkom predstavlja pravi primjer koji pokazuje da se reforma obrazovanja zajedničkim radom sukreira, odnosno zajednički razvija. Radi se o školi koja je taman, kao što smo čuli, znači taman u smislu da dobro balansira znači sve one aktivnosti koje učenici imaju izvan škole, u vrtu, vezano uz ekologiju, pa onda razvoj poduzetničkih vještina, a sada i znači ova učionica za igrifikaciju i pokazuje da nije važno gdje je geografski škola smještena, evo ovo je slučajno smješteno u srcu Hrvatskog Zagorja, što mene posebno veseli, ali da nije važno je li smješteno u gradu, u manjem mjestu, nego koliko su s jedne strane djelatnici u školi, učitelji, ravnatelji, pa i roditelji i osnivači usmjereni na to da obrazovanje stave na prvo mjesto i to je ono što je važno, što zapravo onda rađa dobru školu i to je dobar primjer od kojeg svi mogu učiti i dakle da se pokazuje da geografski smještaj sigurno nije ono što će prevagnuti, nego kreativnost i inovativno zalaganje kako škole, tako i školskog okruženja. Zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije Jasna Petek istaknula kako je osnovna škola Stjepana Radića u Brestovcu-Orehovičkom predvodnica po uvođenju inovativnih metoda podučavanja. Nama kao osnivačima nije lako ovu školu pratiti, ali ju pratimo jer je to škola koja je zapravo predvodnica u uvođenju novih inovativnih metoda poučavanja, pa i tako evo ova učionica za igrifikaciju je samo jedna u nizu novih inovativnih metoda u ovoj školi. Škola je relativno mala, ali ravnatelj sa svojim suradnicima u školi ima jasnu viziju na koji način školu treba razvijati. Moram napomenuti da ima odličan tim kolegica i kolega koji sjajno odrađuju mnoge projekte. Naravno, u ovoj školi se postigla jedna jako lijepa sinergija s jedne strane svih onih koji rade u školi, s druge strane lokalne zajednice i nas kao osnivača, a s treće strane, što isto tako nije malo važno, roditelje cijele lokalne zajednice, znači stanovništva koji zdušno stoje uz razvoj ove škole. Uređenje ove učionice stajalo je 100.000 kuna, a učionica daje priliku djeci da u poticajnom okruženju uče i iskažu svoju kreativnost.